Ove sitne crne sjemenke već se tisućama godina smatraju jednim od najvrjednijih darova prirode. Toliko su bile cijenjene da se za njih govorilo kako su lijek za sve osim smrti. Dugo sam mislio da je to samo stara legenda, sve dok nisam otkrio što moderna istraživanja govore o njima. Riječ je o crnom kimu. Na prvi pogled izgleda sasvim obično, ali upravo se u ovim sitnim sjemenkama nalaze prirodni spojevi zbog kojih je posljednjih godina privukao veliku pozornost znanstvenika. Brojna istraživanja ispituju njegov mogući utjecaj na imunitet, upalne procese, zdravlje probave, srca i regulaciju šećera u krvi. Ali postoji jedna velika pogreška koju radi većina ljudi. Ako ove sjemenke jednostavno progutate cijele, njihova se tvrda ovojnica teško razgrađuje, pa se korisni spojevi ne mogu osloboditi u istoj mjeri. Zato je najbolje ih samljeti neposredno prije upotrebe. Uzmite mlinac za kavu i sameljite samo onoliko koliko ćete odmah potrošiti. Svježe mljeveni crni kim ima mnogo intenzivniju aromu, ali i jedan veliki problem. Njegov okus je vrlo gorak i pomalo ljut, zbog čega mnogi odustanu već nakon nekoliko dana. Zato uvijek koristim još jedan sastojak koji ovu kombinaciju čini puno ukusnijom. Prije nego vam pokažem što dodajem, svakako se pretplatite na naš kanal, jer u sljedećem videu radimo nešto posebno. Moj drugi sastojak je čisti domaći med. Osim što ublažava gorčinu crnog kima, ovu mješavinu čini puno ugodnijom za svakodnevnu upotrebu. Dodajte jednu žlicu punu svježe mljevenog kima i 2 žlice meda. Sve dobro promiješajte dok ne dobijete jednoličnu smjesu. Dovoljna je jedna mala žličica dnevno, najbolje ujutro prije doručka ili uz prvi obrok. Važno je koristiti svježe mljeveni crni kim, jer se njegova aromatična ulja s vremenom postupno gube. Ovu mješavinu držite na hladnom i tamnom mjestu, te pripremite novu čim potrošite prethodnu. Napišite mi u komentarima odakle me pratite. Pozdrav!